Ako možete da govorite, onda možete biti utjecajni. A ako možete biti utjecajni, onda možete mijenjati živote ljudi. Ja sam Tarik Dautović, trener govorništva javnog nastupa i osnivač i direktor Centra za lični razvoj. Svi veliki lideri bili su i veliki i vješti govornici. Svojim govorništvom, svojim javnim nastupom utjecali su na ljude. A utjecajem na ljude utjecali su na svoju okolinu, zajednicu, grad, državu, pa čak i svijet. Puno je primjera i pozitivnih i negativnih. No ono što je svima njima zajedničko jeste govorništvo i javni nastup. Međutim, taj utjecaj je samo jedan pozitivan efekat govorništva i javnog nastupa. Postoji još mnogo i upravo o njima ću da govorim u ovom videu. No postoji i druga strana, a to je strah od javnog nastupa. Taj strah jedan je od najintenzivnijih i najvećih ljudskih strahova. To je strah koji mnoge ljude, pa čak i velike profesionalce, menadžere u raznim poslovima i oblastima spriječava i sputava da budu bolji, da postignu bolje od onoga što su postigli i da jednostavno dožive uspjeh o kojem sanjaju. Ako ste vi jedna od tih osoba koja ima strah od javnog nastupa, onda gledate pravi video. Ali i ako niste, opet gledate pravi video. A evo i zašto. Govorništvom i javnim nastupom mi ne utječemo samo na ljude oko sebe. Mi utječemo i na sami sebe. Na koji način? Profesionalno i lično. Dale Carnegie, jedan od najvećih i najpriznatijih stručnjaka iz oblasti govorništva, javnog nastupa, liderstva, ličnog rasta i savršavanja, pokazao i dokazao da 15% našeg uspjeha ovisi o našem tehničkom znanju. Odnosno o tome da li znamo nešto uraditi. A čak 85% ovisi o našoj komunikaciji, odnosno o našoj vještini i sposobnosti i mogućnosti da se povežemo sa ljudima i da sa njima kvalitetno komuniciramo. To je profesionalna strana koju govorništvo i javni nastup poboljšavaju. Postoji i lična, a to je da govorništvo i javni nastup nevjerovatno povećavaju naše samopouzdanje, hrabrost i smanjuju strah. Ali ne smanjuju samo strah od javnog nastupa, nego od svih drugih izazova, problema i iskušenja sa kojima se suočavamo. Kada jednom savladamo strah od javnog nastupa, svi drugi strahovi izgledaju potpuno smiješni i potpuno beznačajni. Nakon savladavanja straha od javnog nastupa i govorništva, apsolutno smo u mogućnosti da savladamo sve druge vještine i sve druge strahove. A onda naravno i da ostvarimo život kakav želimo. Da ne bi bilo zabune, ovo nije vještina koja će vas preko noći učiniti popularnim, poznatim, uspješnim, koja će vam preko noći donijeti život o kakvom ste sanjali. Ne. Ali donijet će vam mogućnost da krenete sa tim, da počnete da radite na sebi i da poduzmete prve korake koji će vas odvesti tamo gdje želite. I prije samog kraja sa vama želim da podijelim rečenicu koja je, pa ne mogu reći promijenila moj život, ali dosta utjecala da on bude puno bolji i da dođem do ovog nivoa na kojem sam sada. A ta rečenica glasi, ako budete čekali da budete spremni, nikada nećete biti spremni. Nikada nećete dočekati taj trenutak. Zašto? Uvijek ćete misliti da vam treba još para, još znanja, još vremena, još iskustva. I bit ćete u pravu, trebat će vam. I nećete nikada imati toga dovoljno. Ali nećete imati ni više od toga ako ne krenete. Zato je bitno krenuti. Kada god neki strah krene da vas sputava, sjetite se ove rečenice. Ja sam se sjetio kada mi je bilo najpotrebnije i zato sam danas ovdje gdje jesam. Zato pozivam vas da se prijavite na naš trening govorništva javnog nastupa i da se pridružite ljudima, odnosno društvu, koje je odlučilo da otkrije sve potencijale, da ih usavršava, da ih razvije i da ostvari život kakav su želi. Ništa se ne dešava preko noći, pa tako ni vaš uspjeh, ali preko noći možete donijeti odluku da se promijenite. Hvala vam na vremenu i nadam se da se vidimo uskoro.